sa malenice sa štrajkašima na sudovima. Očekujete li da će vlada dati više novaca, da će taj štrajk konačno završiti? To je prvo pitanje, a drugo, javila se platforma Umirovljenici zajedno, na čelu sa gospodinom Špikom, oni hoće veće mirovine, inače će izvesti umirovljenike na ulice, prosim da javljaju. Je li sad to, će se nastaviti taj val nezadovoljni koji traže novac od vlade? Pa što očekujemo? Možete li vi sa svojom plaćom koju imate kupiti isto stvari koje ste mogli prije ove inflacije i ovoga što ima? Ne može nitko. Dakle, jer ono što mi dobivamo i što građani dobivaju kao svoje plaće, to ne vrijedi više isto. Inflacija je ogromna. Pojela je sav taj rast plaća o kojem priča Plenković. A ko je profitirao od toga? Državna blagajna se napunila preko leđa građana. I vlada je puna para. I neka izvoli taj novac vratiti građanima. Ne samo ovima koji prosvjeduju, nego svima. Ili kroz porezna rasterećenja, ili kroz povećanja minimalne plaće. Kroz porezna rasterećenja, tu mislim na privatni sektor, da ljudima dodatno rastu plaće. Mi smo to predlagali, predlagali smo jedinstveni dječji doplatak, a kroz ove sve povišice plaća onima koji su dio ovog državnog sektora. Jednostavno, to je nužno napraviti. I umirovljenici koji spajaju kraj s krajem. Dakle, ja ne znam kako ljudi mogu uopće preživjeti s obzirom na inflaciju.